Lijepi pozdrav i slagalice. Danas se nalazimo u mojoj kuhinji da vam pokažem jedan vrlo jednostavan primjer kako možete iskoristiti visinu ukoliko vam je polica previsoka i nije optimalno iskorištena s obzirom na to koju vrstu stvari na njoj držite, najčešće dakle nekakvi tanjuri ili šalice. S obzirom da šalica inače imamo puno u kući, uglavnom puno previše od realnih potreba, ovdje ću vam pokazati evo na baš tom konkretnom primjeru kako sam ja to riješila. Opet za proizvod koji ću vam pokazati, odnosno malo organizacijsko rješenje, link će biti u opisu videa, možete, ima ih zakupiti na više mjesta, ja ću vam dati jedan od linkova. Dakle, sada samo malo će možda slika, ali evo pokušat ću vam pokazati točno o čemu vam pričam. Dakle, ova metalna mreža koja se zakvači, dakle, na policu, jednostavno se gurne unutra i u nju polažete, ovisno o ovoj naravno visini, ono što biste inače stavljali jednu u drugo, pa bi se onda vrlo lako moglo dogoditi da se nešto otkrhne. Evo, dakle, otprilike na pola visine police uštedila sam mjesto i stavila vrlo, evo, kao što možete vidjeti, elegantno, ništa se sa ničim ne gura, ne gužva, ne postoji opasnost od nekakvog razbijanja, vrlo je lako dostupno. Naravno da se ovo može u svakom trenutku izvaditi, prenamijeniti. Obično je to isto potreba sa čuvanjem plastičnih kutija i poklopaca, može vam jako dobro ovakva stvar poslužiti. Evo, to bi bio onda znači savjet za ovaj tjedan. Hvala vam što pratite moje savjete. Ovo je bilo malo kuhinsko organizacijsko rješenje, ali zapravo malo organizacijsko rješenje za bilo koju od vaših polica. A savjet glasi: maksimalno iskorištavajte visinu. Pogotovo u skučenim stambenim prostorima svaki centimetar visine je dragocjen. Hvala vam još jednom. Vidimo se u sljedećem tjednom savjetu. Ne zaboravite se pretplatiti i link za ovaj proizvod je u opisu. Lijepi pozdrav i slagalice!